Zbog visokih cijena osnovnih životnih namirnica i lekova u Srpskoj, najavljeno povećanje invalidnina od 2 puta po 5% ne znači nam ništa, poručuju iz Gradske organizacije ratnih vojnih invalida u Zvorniku. Traže značajnije povećanje invalidnina. Mi tražimo povećanje osnovice odmah 10 do 15% i to bi nešto značilo. A ovo povećanje invalidnine 5 po 5% nama ništa ne znači kad se osnovica ova ne uvećava. Znači budžet odmah planira za iduću godinu na to i opet iduće godine kad se osnovica uveća to nešto znači. Vidite vi kako su cijene otišle, šta se radi evo u okruženju. Vlada Republike Srbije već cijene spušta. Odakle je nama da spuste cijene? Nemamo ni robne rezerve, ni ništa.